Dvije minute su dovoljne da pogledate ovu priču, a naučit će vas istini koje možda niste ni svjesni. Djevojka je čekala avion u čekaonici jednog velikog aerodroma. Pošto je trebala dugo čekati, odlučila je kupiti knjigu da je vrijeme brže prođe. Kupila je knjigu i paketić keksa, a zatim je sjela u VIP čekaonicu da je nitko ne bi uznemiravao. Pored nje je bila stolica s keksima, a s druge strane jedan gospodin koji je čitao novine. Kad je ona počela uzimati keks, i gospodin je uzeo jedan. Šokirala se, ali ništa nije rekla i nastavila je čitati knjigu. U sebi je pomislila, ma gledi ovo, da samo ima malo više hrabrosti, udarila bi ga. Svaki put kada je ona uzimala jedan keks, čovjek pored nje, ne obazirući se ni na šta, je uzimao isto tako jedan. Nastavili su tako dok nije ostao samo jedan u paketu i djevojka pomisli, baš me zanima što će sad napraviti. Čovjek uze posljednji i podijeli ga na dvoje. Ovo je zaista previše, ona se zacrveni od ljutnje, uze svoje stvari, knjigu, torbu i ode prema izlazu iz čekaonice. Kada se osjećala malo bolje nakon što ju je prošla ljutnja, sjela je na mjesto gdje nije bilo nikoga da ne bi opet bilo iznenađenja. Zatvori knjigu i otvori torbu da je ubaci. U tom trenutku spazi paketić keksa još uvijek netaknut. Posrami se i tek tada shvati da su keksi, isti kao njeni, bili od gospodina koji je sjedio pored nje, ali koji je bez šokiranja, nervoze ili prepotencije podijelio i svoj posljednji komad s njom, totalno suprotno od nje koja je bila ljuta i povrijeđena. Koliko puta u našem životu ćemo pojesti ili smo pojeli tuđi keksa da to nikada nećemo ili nismo ni saznali? Prije nego što se dođe do brzopletog zaključka i prije nego što se počne misliti loše, gledaj s pažnjom detalje. Vrlo često situacija nije onakva kako izgleda nama na prvi pogled.